I onda smo mi nakon, nakon tog gola u 120. si niko ni razmišljao o penalima, svi smo razmišljali o tome kako smo primili gol. Ajmo reći ono, tu je možda, kad gledamo i taj trenerski faktor, možda i Bilića, da li je bio ono, ja s trenerske strane, ono, nekako da li je bio premlad, pa nije se odmah naš usredotočio, li šukira, idemo dalje. Da, da opet, ali kažem, trener je taj koji ono, igrači su jednostavno primaju to puno emocijalno, trener mora biti hladne glave i uvijek ono, nekako naći rješenje i kad je teško, tako da normalno nekad ne možeš, ne, kad to se desi tako, tako da... Tako da je to bilo baš teško zapodnijeti. Dosta plaća u kabini posle utakmice i i onda što najgore ono ideš doma posle i nema, nema, po, nema popravnog. Da. Tako da, ovoga, ali eto, bili smo opet ponosni na dobro natjecanje, ali nažalost, nažalost po nas i po, po Slavena tada nije, nije bilo uspješno rezultatski. Da. Mislim, nije bilo medalje.